Koliko puta dnevno razmišljate o hrani koju jedete? Kakav joj je okus, kakva zdravstvena i nutritivna vrijednost, koliko je sigurna za vas i vašu obitelj? Mi u Osatini proizvodnji hrane pristupamo na vrlo odgovoran i sustavan način, budući da svakodnevno ulazimo u milijune domova. U vlastitom pogonu za preradu mesa proizvodimo trajne i polutrajne proizvode te svježe meso pod brendom Vero. Sirovine iz vlastitog uzgoja, kao i najsuvremenija vrhunska tehnologija, omogućuje nam stvaranje proizvoda iznimne kvalitete i okusa, vrijednog uživanja. Zahvaljujući ovakvom odnosu i certifikatima, našim kupcima možemo ponuditi potpuno sigurne i zdravstveno ispravne proizvode. Rezultat našeg znanja, iskustva i predanosti, Vero su proizvodi u potpunosti nastali u Hrvatskoj. Stoga uživajte u Vero proizvodima do zadnjeg zalogaja.